Dobar večer, dobrodošli u Newsflash Glas Amerike na hrvatskom jeziku. Izvijesti. NATO savez danas razgovara o prebacivanju odgovornosti za sigurnost u Afganistanu na tamošnje vlasti. Pripremili smo i reakcije na govor predsjednika Obame u kojem je pozvao na reformu američkog financijskog sektora. No, prije svega idemo u Tallinn u Estoniji. Na sastanku ministara vanjskih poslova država NATO saveza u Estoniji čulo se da NATO dobro napreduje u strategiji prebacivanja odgovornosti u Afganistanu na tamošnje vlasti do ljeta sljedeće godine. Međutim, glavni tajnik saveza Anders Fogh Rasmussen pozvao je da afganistansku vojsku i policiju treba dodatno uvježbati, te je pozvao na upućivanje dodatnih 450 instruktora u tu zemlju. Tom pozivu priključila se i američka državna tajnica Hillary Clinton. NATO je Bosni i Hercegovini dao akcijski plan za članstvo, što je posljednji korak pred stvarnim članstvom u Savezu. Ministri NATO Saveza složili su se oko plana za Bosnu i Hercegovinu tijekom radne večere u Tallinnu. Njihov plan, međutim, sadrži i uvjet da tri glavne etničke zajednice predaju svoje vojne potencijale Središnjem ministarstvu obrane. Američki predsjednik Barack Obama poručuje direktorima najvećih financijskih kompanija s Wall Streeta da je došlo vrijeme promjene njihovog načina poslovanja, te ih je pozvao da mu se priključe u reformi američkog financijskog sektora. Predsjednik Obama podsjetio je Wall Street da njegove odluke imaju dalekosežne posljedice. Neki na Wall Streetu zaboravljaju da iza svakog dolara kojim se trguje na burzi stoji obitelj koja pokušava kupiti kuću, platiti studentski kredit, otvoriti novi biznis ili uštedjeti za mirovinu. Republikanski kritičari tvrde da njegov plan neće spriječiti trošenje novca poreskih obveznika na sanacije banaka, već će ih potaknuti. Predsjednik Obama kazao je da to nije točno. Znam da to dobro zvuči, ali nije činjenično točno. Nije istina. Reakcije na burzi umjereno su pozitivne. Trebamo regulativu, ali ne previše ograničenja. Mislim da je predsjednik zvučao umjereno. Svakako se nije okomio na Wall Street kao što smo očekivali. A što o predsjednikovom prijedlogu kažu neki stručnjaci? Otvara li reforma put novim državnim sanacijama financijskih institucija? Pitanje je za profesora ekonomije Lorenza Whitea. Ne, to nije namjera, već se želi smanjiti vjerojatnost novih državnih sanacija. Profesora Whitea pitali smo da li stvaranje fonda od 50 milijardi dolara sugerira državnu sanaciju. Mislim da su ta sredstva predviđena za svaki slučaj, a njih će onako osigurati same banke. Postoji bojazan da bi novi zakoni mogli učiniti američke banke manje kompetitivnima. Alan Blinder, profesor sveučilišta Princeton, kaže da je to svakako moguće. Sve zavisi od toga koja će zemlja prva dodatno regulirati svoj financijski sektor. Naime, istovjetna debata trenutno se vodi u Velikoj Britaniji, glavnom bankarskom konkurentu Sjedinjenih Država. Američko ratno zrakoplovstvo uspješno je lansiralo robotiziranu letjelicu u svemir. Radi se o orbitalnoj pokusnoj letjelici pod nazivom X-37B, koju mnogi nazivaju manjom verzijom Space Shuttle. Druge pojedinosti o ovoj letjelici nisu poznate. Stručnjaci vjeruju da ratno zrakoplovstvo ovom letjelicom želi ubrzati razvoj sustava za podršku borbenih operacija i oružanih sustava. U Meksičkom zaljevu američka naftna platforma Deepwater Horizon potonula je nakon 36 sati požara koji nije mogla ugasiti ni flota remorkera. Potonuću je prethodilo povlačenje remorkera i niz snažnih eksplozija. 11 radnika s platforme još uvijek se vodi kao nestalo i strahuje se da su oni izgubili živote. Nova bojazan je nafta koja se razlila i proširila nekoliko kilometara. Zato se na mjestu naftne mrlje nalaze specijalizirana plovila za čišćenje. Ovo je jedan sretan, vrlo sretan čovjek. Do prije par dana bio je samo 20-godišnji Chris Shaw iz Missourija, a danas se uz njegovo ime dodaje dobitnik jackpota u iznosu od 258,5 milijuna dolara. Prijatelji mu, tvrdi on, nisu vjerovali kad im je kazao da je postao milijunaš, te ih je morao opetovano uvjeravati. Neću se promijeniti, prijatelji će mi biti isti ljudi koji su bili kad sam imao 28 dolara, rekao je Shaw. A što će prvo učiniti s dobitkom, platit će nekoliko zaostalih računa. To je bilo sve za večeras iz Washingtona, ujedno i sve za ovaj tjedan. Hvala na pozornosti i ugodan vikend. Doviđenja.